Краснодар, какому имени приветствует тебя имя отца и матери? Амир Чурич, сын Самира и Марки, Анны Рожевич. А, приветствую, Рожевич. Сами на следующий 1960 год, мне кажется, я не старый, третий опыточница. А, как вы ваше имя? Лучше, не очень, за ним ваше имя. Если вы ранее, в случае вам? Нет. Может, в следствии? Можно нас представить. Nama tuždesa Gacevaška Neretvanske županije, broj KT-070KT-000 u Mostaru od 9.11.2013. godine na osobu člana 241 stavak 1 Zakona o kaznenom postupku Federacije BiH podiže optužnicu protiv optuženog Almira Čorića, sin Samira i majke Almi rođene Džemić, rođen 18.3.1960. godine u Nevesinju, nastanjen u Mostaru na adresi Opine broj 69, Bošnjak, državljanin BiH, po zanimanju mašin brava, nezaposlen, neoženjen, vojsku služio 1983. godine u Štipu u Makedoniji, loših imovnog stanja ne osuđio. Da je dan 1.5.2013. godine, oko 20:10 sati, u Mostaru, u naselju Dekija na raskrsnicu s maksimalnog puta M17 i ulice Puta Opine, upravljajući putničkim vojskom Markije VW Golf, Rekstarskih oznaka 206 M600, krećući se maksimalnim putem M17 iz pravca juga u pravcu sjevera, dolasku na raskrsnicu sa ulicom Puta Opine, suprotno odredbama člana 49 stavak 2 Zakona o osnovnoj sigurnosti prometa na putevima u BiH, oduzeo pravo prvenstva motociklisti Darku Kusniću, koji se kretao maksimalnim putem M17 iz pravca sjevera u pravcu juga, motociklom marke XY50QT28 na način što je nezaustavljajuće vozilo, iako svjesno zbog toga može nastupiti zabranjena posljedica i olako držeći da ona neće nastupiti, započeo skretanje ulijevo u ulicu Puta Opine, pa je tako na desnoj kolovoznoj traci magistralnog puta M17 gledano iz pravca kretanja motocikla, prednjim dijelom svog vozila Golf ostvario kontakt sa prednjim dijelom motocikla, zbog čega su se motocikla na asfaltnu podlogu pali Darko Kusnić i Alisa Brkić, suvozač na motociklu, posljedicom čega je Alisa Brkić zadobila teške i po život opasne tjelesne povrede u vidu teže ozljede mozga, prijeloma baze lubanje, otoka mozga i krvarenja moždanih povojnica, posljedicom čega je došlo do zadajenja srca i pluća i zastoja srca od kojih povreda je istog dana preminula, dok je Darko Kusnić zadobio teške tjelesne povrede u vidu prijeloma proksimalnog oka i 50 butne kosti s pomakom, oguljotine tijela i krvarenja iz nosa. Dakle, iz nehaja kao sudionik u prometu na putevima nije se pridržavao prometnih propisa, te je time tako ugrozio javni promet da je prouzrokovao smrt jedne osobe i tešku tjelesnu ozljedu neke osobe, čime je počinio kazneno djelo, teška kaznena djela protiv sigurnosti javnog prometa iz člana 336 stavak 4 u vezi sa članom 332 stavak 3 Kaznenog zakona Federacije BiH. Optuženi, da li ste razumili sve navode koje se stavlja sve? Da li će optuženi iznositi odbranu dokaza? Ovdje neće moguće nakon nas provođena svih dokaza. Hvala. Štenica, hvala na što se odbranu. Štenica, dakle, ovu optužnicu zasniva na dokazima koji će se dakle zvati na glavnom pretresu. Dakle, predložit će saslušanje svjedoka, Sanali Vrkić, Darke Kusnića, Irene Maksumić i Dragane Marić. Dakle, tužiteljica će predložiti saslušanje vještaka kako medicinske, strojarske, tako i prometno-tehničke struke. Dakle, izvođenje novih dokaza, odnosno saslušanje svjedoka i vještaka, te iznošenje materijalnih dokaza, tužiteljica će učiniti neospornim da je optuženi počinio kazneno djelo kojim se ovom optužnicom stavlja na teret. Vezano za uvodnu riječ odbrane, prije svega ističem da su činjenični navodi optužnice nepotpuni. Kažemo, nepotpuni tužilaštvo je pored činjenica koji idu na teret optuženom, zaostalo upravo one činjenice koji idu u korist optuženom. Prije svega optužnici je ispušten i način upravo motociklom od strane tada malobrednog Darka Kusnića da isti upravo motociklom bez položenog vozačkog ispita, kod utjecaja alkohola i bez zaštitne opreme. Isti je u kritično vrijeme, upravo duplo većom brzinom od vremena dozvoljene, a koja možda se upisuje kao brzak način vožnje. Znači, ukoliko optužen krivac nalazi se na optužnici, uz ovog optuženog se na optužnici treba nalaziti i Darko Kusnić,
a koju činjenicu će odan dokazati upravo saslušanje svjedoka Darka Pustića, Irene Maksimić i Dragane Barić. Koje se svjedoke odan predlaže kao svoje svjedoke, a u prijedlogu upravo ovih navoda koje smo danas istaknuli. Također, kompletni materijalni dokazi koji se nalaze u tužbačkom spisu, također su dokazi odbrane. Te i provedenim tim materijalnim dokazima kao vještačenje po vještaku saobraćajne struke upravo ćemo dokazati da je glavni krivac za nastalu prometnu nezgodu upravo Darko Pustić koji je umišljeno u konkretnom slučaju postupao, a dok se optužen modi prisutno stavlja postupanje iz nehaja. Ispršten iz ove optužnice onaj koji je postupao umišljeno, obzirom da je upravo pod utjecajem alkohola bez položenog vozačkog ispita i duplo većom brzinom i bez zaštitne opreme. Hvala. Ja predlažem da se pozove svjedok Sanja Lobrkić. Hvala. Sud poziva svjedoka Sanja Lobrkić na pristupni sud. Hvala. Sanja Lobrkić, pozivam na ste u blogu i na adresu Antara Ljubavnika. Hvala. Sud poziva na kratko ja se govorim na pitanje, ne smijete izlaziti iz opera pitanja, morate uvoditi istinu, proto ne smijete pa vas mogu pokreti kaznene sankcije, ovo vas počitajte zakon na osnovu izbog. Zaklinjem se i izjavljam da ću svemu što pred sudom budem pitan, govoriti istinom i da ništa od onoga što mi je poznato neću prešutiti. Hvala, prvo ću se pitati Štefica, a nakon toga ovdje. Hvala, možete vam reći što je vam poznato od punktu nezgodu na vašoj širini? Ja vam samo pričam jednom što je se dogodilo od južnog logora do kraja maja Čerlije Pemine. Možete vam reći ljudi, kad se stasi od prometu? To je bilo prvih 5.2013. godine. Bila sam kući oko 7 sati ujutro, kad su javili da je moja kćer strava. A kada je ono bilo? Koliko sad sjećam, samo tome to je bilo negdje oko 11.15, 11.30, najdje. A kad ste vi obavište? Mislim sam. Dobro, možete reći, jeste li vi ipak postupili u kontakt sa ovim biskupom? Jer vam su oni kada vratili na to? Pa ja nema više pitanja. Možete mi reći za priču s vama sa povišenim tonom sa ožem? On je došao u kući, ja sam tada bila na poslu i muž me obavijestio da sjedi u dnevnom boravku. Ušao je i pričali smo, međutim to nije bilo povišenim tonom, on je samo govorio kako je on kako je njemu auto prešao na drugu stranu, kako on nije kriv, međutim ja sam rekla da jeste, ali to je bilo samo u nekom razgovoru, nije bilo neki veliko više. Ne sam vam možda vam ispričao, je vam zrazio saučešće? Nije, ja sam došla kasnije. Je zrazio možda saučešće vaše supruge? A ja vam o tome nemoj popričati, nisam bila u kući, ne znam kako su oni komunikacijom. Ne, više. Hvala, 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 Kako ste ga odnosili sami?
događalo se? U koje vrijeme se događa? A to je bilo u 8 sati. I što ste radili? Znači, kako ste u biti prijavili? Mi smo prijavili znači, grad, i kad smo došli do te raskrsnice, Almir se prisvojio u traku koja ide za tekriju. Ja sam u tom trenutku uzela mobitel i nakon toga se desio kad sam podigla pogled, imala sam što vidjeti. Na haubi automobila je bio motociklist, on je bio krvav, mi smo izišli iz auta, Almir je također bio krvav, njegova je sestra bila u šoku, a na asfaltu gdje se još ležala je cura koja je bila sa motociklistom na motociklu. Kako vam brzina u sati? Pa, išao je dosta usporedno. Možda se sveti? Nije, imam da ovdje. A ja sam zaustavio nakon što ste spadili? Nije se zaustavio, ali je dosta usporedno. Tako, hvala, ja nemam više pitanja. S obzirom da nema činjenica za ključni moment, također mogu na mene imati pitanje. Vi ste slobodni, možete na kursu sudnicu da ste dajete svoje. Hvala, poslijeći. Hvala. Kruštenica, dajte. Ja prelažem da se to zove za jedan pravi na mač. Sud poziva svjedoka dana na mač i da se pristupi sudnicu. Dobar dan. Kako na mač, rođenje četvrti prvi 10.1966. godine. Tako. Da ste mi se upravljeni sa mnom? Da. Jeste u nekom sportu sa... Da. Da. Sjedeću, pozornju morate dati da ću morati pitanje za tijelo, koliko pitanje morate godine, da ću se prilasno prijeti radnje sami. Prvo ću vas ispitati u učiteljica, a neću da ovo prijeti kome se učitati za mnom. Zastupnik se izjavljam da ću o svemu što pred sudom budem pitan, govoriti istinu i da ništa od onog što mi je poznato neću prešutiti. Šta je dobar dan. Možeš li reći što li tijeli inače radite? Inače radim policijsko upravo na stavu. Sviđate na sada na prvog petog ili tišnog policije? Naravno. Što se tako reći u policiji? Pa ja sam tada se kretala iza Lika prema Tekin magistralnom cestom M17. Išla sam neke privatne poslove obavljati, djeca su bila sa mnom u autu. Ja sam zgodnažala da se naučila? Pa na putu primijetila sam jedan motocikl koji mi je stalno previše blizu pretisao me i mislim, zapamtila sam to zato što je preblizu mi dolazio. Sviđate li se koliko je bilo osoba? Naravno, bilo je jedan dečko i iza mnje se sjedila neka čovjek. Vi kažete da se pretisao na biciklu? Da, pretekao je mene i auto ispred mene. Iako je uletio u maknazice i iz suprotnog pravca je dolazilo još jedno auto. I što se tada? Ja mogu reći samo da se sve odigralo u trenutku, djelić sekunde. Iz smjera druga je dolazilo još jedno auto i došlo je do kontakta i sve odletjelo uzda. Strašno. Što se događa? Naravno sam poduzela, mislim, već sam upoznata sa takvim situacijama, znala sam da su posljedice katastrofalne. Odmah sam parkirala auto jer su djeca bila sa mnom u automobilu, kako sam već prije navela, parkirala sam normalno, zvonila sam odmah prvo hitnu, pa zatim policiju. Dok sam došla do mjesta nesreće, ovu djevojku su već stavljali u auto. Ovaj momak koji je bio ozlijeđen, on je ležao sam krvav na cijetnoj aleji. Ne znam, oni su ga pokušavali micati, ali ja sam pretpostavila da ima ozljede kralježnice, pa sam ih savjetovala da ga ne višu. On je bio u nesvijesti i došla je tamo neka cura koja radi u bolnici. Nešto tako, ona ga je dovela svijesti i tako. Iako je bio u svijesti, vidjelo se da je teško biti. Ako su to sve desilo, osjećate da se vi u tom tijelu odtugodio, u tijelu velu? Pa kažem vam, ja se nisam vidjela kad sam došla tamo, ali kad sam... Nisam vidjela prije što sam došla. Kad sam došla, oni su ju
vozili, tako da ne mogu točno tvrditi gdje je ona točno ležala. Molim vas, vi, dakle, upoznali ste se, sviđate li se možda je motociklista? Je li ta motocikl ima upaljena svjetla, jesu li vozač suvozač imao zaštitni kacigi? Pa što se tiče svjetla, sjećam se na retrovizor, jasno sam ih vidjela, a kacige nisu imali, ni on ni ovaj vezi. Hvala vam, najljepše. Možda se zjasniti, recimo motocikl spreta kao voze spreta, a smo udaljeno s nekih 50 metara svoj. A možda taj što je koliko je to bilo automobil pregledan od mjesta nesreće? Pa, to vam je nekako iz 100 metara. To vam je ona blaga krivina na tehnikom. Pa, znači. Hvala. Sveći, ste slobodni možda u sudu su vas pratili da je hvala. Ja da se dobro da prisjeća da prisjeća. Razgovarali su sa mnom, vjerojatno su mi tada uzeli krv i žolice, znači provjeriti kroz krv da li imamo.
A možda je svog vremena prošlo mjerenja razina oko prve mjesta saobraćajne? Sad samo to mogu znači procijeniti, to je bio sam možda 10-15 minuta u nesvijesti, zatim kad sam odbili u bolu, znači sve možda nekih 20-25 minuta maksimum, moja procjena. A možda već je spomožima li taj dan, ne znam, za vrijeme nezgode zašto nokom pozivno kad si? Ne, je li vaš suputnik imali su? Ne. Pa jeste li možda položili vozački ispit za upravljanje? Znači nemate vozačku dozvolu. Možete reći je li vaš motocikl bio registriran, ali prošao tehnički pregled? Ne, nije bio radno sad da čitate takva pitanja iz zapisnika, znači nije bio tehnički pregled, nije bio registriran, gume su bila jako loše. Znači gume su bila loše, kažete? Da. Ne, pitanje sam ste mi odgovorili. Možete reći kakva je linija bila na tom mjestu? Ste rekli da vam puno? Ne, možete. Da ste položili vozački ispit, sigurno bi se obraćala pažnju na tom. A je vam sve tu upaljeno bilo? Da, ima se. Znači, svjetla i prednje i zadnje. A možete reći, rekli da ste vidjeli sivu u obliku suprotnog pravca. Možete reći gdje su vam točno nalazi u momentu za pažnje, na prvi put, na govorni kontakt, na momentu kad se ga zapisili? Znate li naš rekord, znači da je pravac i tamo ima jedan diskont, kada sam ja znači, predstavio dva automobila, da tog diskonta znači tu sam ga, mislim da sam ga tu uvijek. Hvala naša. Šta je to? Evo Znači, baš se nalazi, bazira slučajno na pismenu dokumentaciji koja je dostavljena od strane toga.
Osnovno tužilaštvo uz dosta nemamo spisnikom zahtjeva. Da li možete pisati svaku povredu koju je zadobila da će li se na točan način bazirano kompletno medijsku dokumentaciju? Ja. Možete li znači ponoviti? Znači, mogu naravno ponoviti. Znači, mehanizam je kratka pobjeda. Mehanizam pobjeda je bio, znači, ozljeda krupnom silom koja je delala do cerebralnog edema, znači, to je cerebralnacijska ozljeda kombinirane moždane mase i da nam je otvrdio umaljski okup. Drugi mehanizam nestanka njenih pobjeda je bio vezan za pobjede donjih i gornjih tjelesnih ekstremiteta, u vidu kontuzije koljena, šake i ramena. Znači, kontuzni hran na mekog oblaka i mekih tkiva koji su nastali, znači, prilikom jake sile trena, kada se, znači, ljudsko tijelo po asfaltu kreće velikom brzinom i naravno će da ta asfalt dovodi do toplice kinetičke energije, te još jedna svih mekih tkiva koji dolazi do njih s asfaltom. Znači, da su ovo za takve prije mnogo nastati dugati na opisnom spisu, možeš objasniti koje su znači spise se koriste u medicinske dokumentacije? Znači, mogu nam kako se zasigurno to isto, znači anesteziološki list, kliniški list, klinički nalaz, opisnica iz RMC-a, normalno intenzivne njege i hematologije kao i umrtica. Znači, nisam sigurno što ste još koristili dokumentacije? Nisam sigurno, to sam sigurno. Pogledao što sam tako ne zapomeo što sigurno koristio, ali mislim da ne mogu sad sjeti da li što još nije. Znači, jesmo koristili zapisnik? Koji su tam policijski zapisnik, naravno, ali sada da li više još bilo sam se zapisnik. Tako možeš odgovoriti na potpisa na posljedno vrsta transporta prijavnim povredama koje ste vi naveli u vašem nalazu? Gledajte, to bi se najeste, znači prilikom KVC, ali kod se najeste da kičmene u stulu, kroz doze da kičmene, možete znači to bi se najeste da je transport koji se znači izbiva posljednje šanse i mogat prilikom posljednje stečaj kao hitnim vozima hitne pomoći, međutim, u nas, nažalost, a ponekad na sreću, jer ljudi neću kada će hitnu pomoć, većina obadnje mi se pozivaju sreći nikad o hitne medicinske pomoći. Međutim, ja moram naglasiti da s obzirom na prirodu ozljeda pokojna Lise Brkić, ovdje nikad transport ne bi znači pomogao, niti bi kad transport njoj pomogao, znači nikad ni nesavisni oblik transporta ne mogao pogoršati njene ozljede, s obzirom da nam već bilo cerebralno kombinacijno izmjesto. Znači, recimo da će li se dobila povrede kao vozač, suprotno na motociklu. Možete li reći, ne znam, iz drme, ali osnovne takve podatke, da je koristila zaš motor, odnosno kacigu, da li bi imala jednak povrede glave i smrtni rizik? Nažalost, da je koristila kako ne to na podatku, moram to da vam kažem, ali nažalost, s obzirom na prirodu njenih ozljeda i da je koristila kacigu, ozljeda je bila isna, čusti imala koristiti da je smrtni rizik, zato što cerebralna koma koja je znači, etiologiji cerebralni jedin nastaje prije kompuniranja moždanih masa. Znači sama kacka vas može zaštititi od kada tupi hozda nastavnih puta na tupe sile. Međutim, sama cerebracijska ozljeda masa koja vodi do sudranja moždane mase sa poštenim oklopom bi opet dovoljno cerebralnog jedina. Sunda nije razlog koma skoro bio tri gdje dolazi u bolnicu. To nam jasno govori, znači da već u licu nije stavljeno upalo cerebralnu komu. A vaš malo ste rekli da je to pitan, odbor na to pitan spekulativno. Spekulativno, da, u smislu znači ozljeda mekih tkiva, znači vjerovatno možda po grafi, po mekom oblaku. Bilo možda manje ozljeda u smislu nekog laceracija buljetina, naravno znači kad se kako štiti meki oblak glave, no nažalost tamo nam već se tiče samog izgleda i samih neurologičkih konsekvenca ovih ozljeda, njihovi se pe, a osim bilo potrebno isti. A da bi došlo prijema ubarno da nosa kacu? Prijema ubarno bi po mojom slučnom mišljenju ipak došlo zbog acceleracijskih akceleracijskih ozljeda. Znači, naravno, occipitalna kost bi tu povukla svugdje silu koja dobila bi nalog za ustavljanje, naravno, dobila bi do te ovdje vas. Dobar, ja više nema pitanja. Hvala. Hvala. Još sam jednom kratko za svoj, šta je odključujuće za naš stan? Znači, onako, pa naravno bi taj stav, znači, to je tako da nisam imao pristup obducije, odnosno nalazi da obduce njeva. Jer na svom znaku da se ja specijala stomatologija, nisam sasvim njeva da li nalazi u izradi sve medicinske dokumentacije. Nažalost, moram naglasiti da ozljede Lise Brkić je bilo potpuno iste i sa i bez zaštite opreme. Kao također, znači, moram naglasiti da mislim da sam više bio mjerodavno s obzirom, znači da članak 4 zakona o medicinskom vještačenju dozvoljava, znači, specijalnost ortopedije i traumatologije da savršeno dobro napiše svu medicinsku dokumentaciju, svog medicinskog vještačenja za temeljnih iz medicinskih nalaza ozlijeđenog sina. Hvala vam, jeste slobodno ništa prekosu. Slušajte se, hvala još. Ja sam vam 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 kombinarni inženjer saobraćaja, uzoravam se da treba odgovarati kako je osim hitna i nesmrtna kriza, treba biti na odgovoriti istinu građana sa hrvatskom uključivati kaznene sankcije, molim se čitati zakon za vještačenje u stupu sa sasom. Zakon je se čašće da ću vještačenje izvršiti savjesno u svom najboljem znanju, znači da ću točno i potpuno iznijeti svoje nalaze. Hvala, lijepo, provodim da se pitati pošteca, nakon toga opina.
svi pokazatelji da se ima plan u spisu. Znači, na osnovu zapisnika uvidžava i skica lica mjesta, kod dokumentacije i za vas i dok. Reste, kakav je vaš zaključak nakon što se izvrši analizu utječe dokumentacije? Pa predmet mog nalaza bio je da utvrdim uzrok nastanka ove prometne nesreće. Nesreća se dogodila u Mostaru, mjesto Tekija, na raskrsnici magistralnog puta F17 i puta za opine. Motocikl koji je upravljao Darko Pustić trepao se iz pravca Šekovina prema jugu, dok se iz suprotnog smjera kretao vozilo Andrije Golf koji je upravljao Alvir Ćović i vršio skretanje u lijevo prema Kostupa Sandanića. Koji ste određivali brzinu po vozilom Andrije Golf? Određivala sam brzine na osnovu pokazatelja u spisu. U samoj fazi kontakta brzina motocikla iznosila 66 km na sat, a brzina vozila marke Golf 24 km/h. Dobro, pošto se nije mogu uzvrti kojom brzinom koja će prijeta motocikl prije kilometara, je došlo do kontakta da se prijeta motocikl opet dozvoljene brzine, odnosno 50 km/h? Došlo bi do kontakta i da se kretao u okviru. Na koji način da se kretao? Kontakt je ostvaran prednjim dijelom vozila marke Golf i prednjim dijelom motocikla. Što je vam po vama nemoćno uzrok? Uzrok nesreće je u svakom slučaju uzimanje prvenstva prolaza, vozilo iz suprotnog smjera, s tim što je i motociklista mogao odgovoriti na svoj nastup nesreće. Hvala, idemo još. Možemo pisati put uz praca kretanja motocikliste s obzirom na pad i uzrok. Ovako, gledanjemo iz praca kretanja motocikla, saobraćajnica je u jednom dijelu padu. Na samom mjestu nesreće nema ni pada ni uspona, a od mjesta nesreće je počinu uspona. Ima to značajno za brzinu? Pa može imati značaja, ali je to. Koliko treba vremena za reakciju nakon što se odrazi određeni automobil? Uzima se prosječno oko jedne sekunde. Možemo govoriti na pitanje, kada ste izvršili izračun u kojem stupnju bi izgrađen put kladu, koliko je to bilo stupnjeva? Nisam to utvrđivala, jer nije meni potrebno. U tom dijelu prigovaram jer to nije uzeto u obzir, a sam prema samom njezinu izjavu to ima utjecaj na brzinu. Na pitanje, da su obiska svjedoka slušali vama kao putokaz za sačinjavanje nalaza osim zapisnika policije? Naravno, uzimala sam obzir izjave svjedoka kada sam pisala nalaz. A možeš nam reći za vas vozila što ste uzimali? Težina fabrička ili? Uzima se fabrička težina plus putnici. Možete reći koja je za vozača pred nalazak na raskrsnicu? Vozač je naravno obvezan da smanji brzinu kretanja i da pažljivo dolazi. Znači, smija se vršiti predstavljanje brzini? Ne, to nikako nije dozvoljeno. Možda mi jasno da ste sačela vašim nazivom vidijska svjedokinja Dragana Marić, koja je glavnom pred svojim prvim sudom nalazio da je motocikl na 50 metara pred njezgom bio predstavljanje i letio u magize. Da li ste ovakvu saobraćenu situaciju imali vi prilikom davanja svog nalaza na učavanju dolazeći vozila, a posebno motociklista u stranju drugog sudjenika u saobraćaju optuženo Ravnija Čovića? Imala sam u vidu i izjavu svjedokinje, međutim, ovo lijetanje makaza nikako ne može da se odnosi na ovakav način nastavljena sviđa. Možete vam reći na ovom baš neko skicu, vi to ovo njenih hodogram? To je hodogram. Za mene ovo nije hodogram. Možete vam reći gdje je to vozilo koje vam se potrećeno? Pa vozilo se ne može prikazati na hodogramu, zato što ga ni policija nije konstatovala na licu mjesta. Njegov položaj se može utvrditi samo na osnovu izjava svjedoka. Upravo ste obrazi da predlažem sud da izvrši prijepisom u tom svog snimanja s izjavom svjedokinje Marić Dragane, upravo na navedene okolnosti, pa u tom pravcu vještak izvrši dokinu svog nalaza, upravo na okolnom slučaju vozećih motociklista od strane optužena. U tom dijelu tražno dokinu. Možete vam reći, jeste li bio prisut na uviđaju? Nisam prisut. A možete mi reći, je li bilo zanošenje automobila? Bilo je, međutim, to zanošenje bilo sasvim nezim. Još zanima da je dolaz od guranja strane motocikla s obzirom da je masu na veću brzinu strane motocikliste i da li moglo doći do zanošenja baš istog razloga? Pa kaže, moglo je doći do zanošenja, međutim u ovom konkretnom slučaju zanošenje je bilo neznatno jer je vozilo marke Golf bilo usmjereno skretanje. Možete li ja
objasniti da se vam ciklusti saobraćaj nezor kretao po pravilu na prometu? Pa, trebalo se kretiti desnom ivicom svoj pogled. A na vas ivicu stanu lijevo? Pa, možda malo više. Znači, ostajte prisom, mislim da je malo više lijevo. A možda se vi izjasniti, obzirom da se vještak medicinske struke nije se mogla izjasniti s obzirom na to, na ove povede, nedostatku zaštitnog monocikla. Iz čega prizlazi obveza nošenja te zaštitnog? Pa naravno, obveza proizlazi iz razloga što ona u dobroj mjeri spriječava nastanak težih posljedica na kvalitetu sviđa. Hvala još na pitanje. Ja predlažem da se sasluša vještak Nina Đorić. Hvala. Svi poziva vještaka. Čovjek je Barko, rođen 1950. godine u Mostaru. Tom je živim štrajaštva. Prava svješta, prema na kraju, pa ja sam Zaklinjam se čovječe da će vještačenje izvršiti savjesno i po svom nagrade znanju da će točno na koji pa ne znam da svoje nalazi mišlje. Hvala, dobar dan, gospodin Đorić. Ako je mislite šta će tehničku ispravnost dva osla koji su bili osudili ispravnosti nezgode koja je prema današnjeg suđenja, pa vas molim da pred sudom dakle, iznesete svoje mišljenje, rezultate nalazi u pogledu tehničke ispravnosti, znači je osla Martin Kolo, pa protiv motocikla koji je dobro. Tehnički ga nije prema nezgode. Riječ osobno je vozilo Martin Kolo, registracijski oznak 206-7630, godine proizvodnje 83. koji se učestvovao ovoj nezgodi, ako je upravljao Almir Čević. I ovako on, ovo je kako je nalaz, osobi sam obratila pozornost na upravljački i kočeni mehanizam. Vozilo je bilo spremno i stanje oštećeno, tako sam trebala ustanoviti da li je bilo tehnički ispravno, da li je nešto vozač mogao meniti prije same vožnje. To se istorasi na komplet vozilo vitalne dijelove, kočnice, kotača vozila, u to smislu je vozilo bilo ispravno, problem se javlja kod pneumatika, biti prednje su u ispravnom stanju, jer su zadnje ne loše nego u lošijem stanju, jer im dubina sada iznosi neka 2,5 mm, a da bi rekao da je loše, ne bi treba iznositi ispod 1,5 mm. Što tiče vozila motocikla, Marko John Lee, to mu upravo dakle posjeću, godine prezident 2002. On je bio registriran, nisam mogla doći kao što vlasim tu motocikla, pa to nisam nadala u nalazu. U tehničkom smislu motocikla je bilo ispravno, tiče vitalnih dijelova, kočnica, pneumatika, prednji je bilo u redu, 4,5 mm, dok je zemlji bio 0, znači da smo došli na stranu. Prosto je drugi koji smo nalazi. Hvala vam, ja nije više pitanje. Hvala. Da, tako ta matmac u krizom u cirku utječe na sigurnost prometa. Utječe uveliko osobito u kišom periodu. Ja ne znam kako i kada je stanje bilo da li konik bio mokar, a utječe i u suhom periodu gdje smanji se pijanje za sami kod, što je dubina Sarajevica. Ne, ponoviš. Štenica. Ne, prošli. Šta se ja predlažem da se bez umačenja mi to kaj se? Predlažem vam da se predlažem pretresa, te nakon što su izvedeni svi dokazi, nakon što su saslušani svjedoci, vještaci i što su dakle, izneseni materijalni dokazi, ja ostajem kod ovakve optužnice jer je samo dokazano kako činjenično tako i pravno. Naime, nije sporno i dokaze nesumnjivo proizvodi da je uzrok ove prometne nezgode i vozila Martin Golf, čiji vozač je mogao voziti motocikl koji se kretao trakom sa prvenstvom prolaza. Vještak prometne struke ostao je dosljedno svom pismenom nalazu, gdje je sa potpunom sigurnošću utvrdio i potvrdio sve detalje, a je prilikom unakršnog ispitivanja. Najzad čuli smo njegov iskaz iz kojeg se može reći da je u potpunosti siguran,
Dakle, nije sporno da je ove prilike posljedicom ove prometne nezgode stradala Lisa Brkić, čije povrede su rezultirale smrtnim ishodom, pa je još tako ustvrdio u svom nalazu i na glavnom pretresu da se smrt može dovesti u direktnu uzročnu posljedičnu vezu s povredama nastalim u prometnoj nezgodi. Tom prilikom teške tjelesne povrede zadobio je Darko Kustić. Vještak strojarske struke u svom nalazu naveo da je motocikl kojim je upravljao Kustić bio tehnički ispravan, osim zadnjih pneumatika koji je bio u veoma lošem stanju. Ovo posebno ističem iz razloga što je obrana tijekom trajanja glavnog pretresa isticala veliki doprinos vozača motocikla Kustića. Dakle, obrana je posebno ukazivala na vožnju bez položenog ispita, bez kacige, prekoračenje brzine, a smatram u konkretnom slučaju da postoji odgovornost, ali ta odgovornost je u granicama prekršajne odgovornosti. Dakle, ja smatram da su u cijelosti potvrđeni navodi iz dispozitiva optužnice i da je optužnica dokazana, te predlažem da se optuženi oglasi krivim i kaznim granicama zakona propisanim za ovo kazneno djelo. Hvala. Nakon provedenog dokaznog postupka na glavnom pretresu smatram da činjenične navodne optužnice ne stoje. Naime, u predmetnoj prometnoj nezgodi sudjelovala su dva sudionika, znači optužen s vozilom marke Golf i Darko Kustić sa motociklom. Optuženom se stavlja na teret kršenja prometnih propisa i usred kojih kršenja je došlo do nastupanja zabranjene posljedice. Kršenje prometnih propisa od strane Darka Kustića nije nigdje evidentirano u optužnici niti u činjeničnom navodu optužnice, te navedene kršenje saobraćajnih propisa od strane Darka Kustića tužilaštvo smatra prekršajno. Za nabrojati je kršenje saobraćajnih propisa od strane Darka Kustića. Kretao se nizbrdicom na motociklu bez položenog vozačkog ispita s tehnički neispravnim motociklom pod utjecanjem alkohola i duplo većom brzinom na lokalitetu na kojem je nakon postoji saobraćajni znak zabranjeno vozilo preko 50 km. Izanalizirati je provedene dokaze, znači sam svjedok Darko Kustić ističe da se kritične prilike kretao, odnosno upravo motociklom, oko 80 km na sat. Znači, na navedenom lokalitetu gdje je ograničenja brzine 50 km na sat, isti se kretao prema vlastitom iskazu preko 30 km na sat prekoračenja. Isti se na naročito brzak način kretao motociklom na način da je vršio preticanje vozila, a na dijelu gdje je takvo preticanje zabranjeno. Također, isti se kretao niz Mistrovicu, gdje je svako vozilo dobio brzanu, a koje činjenice nije cijenio niti vještak prometne struke, znači da je Darko Kustić upravo dozvoljenom brzinom i predmetne prometne nezgode ne bi uopće došao. Istih razloga se ponašanje Darka Kustića ne može nikako okarakterizirati kao prekršajno ponašanje, već upravo kao umišljeno ponašanje, jer je isti umišljeno kršio prometne propise. Svjedokinja Dragana Malić u svom iskazu navela da je Darko Kustić vršio cijelim putem preticanje vozila, te da je sam svjedokinju pretekao s motociklom, a isti je također istakao da mu se isti pridržavao svojih razloga i Darka Kustića s motociklom i primijetio. Znači, vještak navedene situacije uopće nije uzimao u obzir, pa ni preticanje neposredno pred, ni preticanje vozila ispred sebe neposredno pred sam kontakt vozila. Što se tiče vještačenje prometne struke, smatram da isti nije udovoljio zahtjevu, te isti nije na jasnim decima način razložio tijek nastanka prometne nezgode, isti nije napravio način izmjerio brzine oba sudionika u prometu, jer isti nije u svom nalazu niti prikazao formu, niti gubitak brzine u kontaktu iz kojih razloga došlo do površnog izračuna brzine kretanja motocikla. Nalaz vještačenja je kontradiktoran sam po sebi, jer što uopće nije izmjerio stupanj nagiba prometnice u momentu pred saobraćajnom nezgodom. Isti je navedeni nagib smatrao irelevantni, iako na svakoj dionici puta u kojoj put u nagibu postoji posebno upozorenje da je put u nagibu i da se vozi određenom brzinom i s određenim stupnjem prijenosa brzine. Također ističemo da vještak strojarske struke nije izmjerio stupanj osvjetljenja na motociklu, a navedena vještačenja tehničke ispravnosti vozila trebalo provesti u zato ovlaštenom servisu, a ne po vještaku mašinske struke, a vještak mašinske struke ne raspolaže s potrebnim instrumentima. Također,
Tražimo da se s obzirom na vrlo loše imovinsko stanje optuženo, uzeš obzir da on ima staru nemoćnu majku koju nema nitko da brine, koja već ima dva implanta i s obzirom da optuženi nikada nije bio kazneno odgovoran, da se te okolnosti uzmu u obzir i da se izrekne što blaža moguća, da se primjeni institut za ublažavanje kazne i za izricanje uvjetne osude. Hvala. Hvala. No, prije svega meni je jako žao što se ovo sve pogodilo, nesretni slučaj. Iako majka umrla Elise tvrdi da je mislim dao saučešće, to sada čini. Ne znam, jako mi je teško, nikad nisam bio kažnjavan, završio sam zanat ovdje u Mostaru, položio vozački, vozim preko 20 godina. Ušao sam u Njemačku, živio i radio tamo 6-7 godina i nikad nisam ovo nema za zakon. Eto, ovo se dogodilo, čisto nesretni slučaj. Nije u redu da samo uzmem ovaj krivicu, tu ja sam uzeo samo mali dio te trake. Dakle, bio je taj koji se kretao na lijevo to brzo i išao potpuno na lijevo stranu. Dogodilo se to što se dogodilo najbolje moguće. Meni je stvarno uistinu žao svega toga i najrađe bi se to sve zaboravio, ali ne mogu. Molim sud da uzmem u obzir to da se brinem o svoje bolesne majice, pa imala da sada već dva infarkta. Treću je stvarno ne bi trebalo. Hvala. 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 Kaznenog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, a po optužnici županijskog tužiteljstva iz Mostara, broj T070KT00016371009/11/2013. Na glavnoj raspravi održavamo je 12.4.2014. godine, se je optuženo Vladimira Čovića, braniteljice Vesne Šarić i tužiteljice Sandre Markić iz Mostara, dana 22.4.2014. godine, presudio je istog dana objavio. Optuženik Alvečić, Samira i majke Alve, rođene Đemić, rođen 18.3.1960. godine u Nevesinu, naseljen je Mostar na adresi okne broj 69, pošnja državnih BiH zanimanju stroja brava, neukusna, neoženjen, lošeg imovnog stanja i neosuđivanja. Kriv je što je dana 1.5.2013. godine u 20 sati u Mostaru naselju Tekija na raskrsnici magistralnog puta N17 ulice Put za okne, upravljajući putničkim vozilom, vozilom marke Golf, registracijski oznaka 206-N-630, kreću se magistralnim putem N17 spraca juga u pravcu sjevera dolazku na raskrsnicu sa ulicom Put za okne, suprotno odredbama članka 49 stavka 2 zakona o sigurnosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini, oduzeo pravo prvenstvo motociklisti Daki Kustiću koji se kretao magistralnim putem N17 iz pravca sjevera u pravcu juga motociklom marke XY-50QT-28 na način što je nezaustavljajući vozilo bio posvjestan da zbog toga može nastupiti zadanja posljedica i ovdje držajući da se ona neće desiti započeo kretanje uljevo u ulici Put za opine pa je tako na desnom kolomčkom traku magistralnom putu M17 gledano iz pravca kretanja motocikla prednjim dijelom svog vozila Golf ostvario kontakt sa prednjim dijelom motocikla, zbog čega su sa motociklom naslov u podlogu pali Darko Kustić i Elisa Brkić su ulazač na motociklu, posljedicom čega je Elisa Brkić zadobila teške i po život opasne telesne ozljede u vidu teže ozljede mozga, preovno baze lubanje, otoka mozga, krvarenje moždanih pogojnica, posljedom čega je došlo do zastrenjenja srca i pluća i zastoja srca, od kojih ozljeda je istog dana promijenuo, dok je Darko Kustić zadobio teške telesne ozljede u vidu prelomom proksimalnog okraja desne putne kosti s pomakom,
guljotine tijela i krvarenje iz nosa. Dakle, jezine Hayaka u sudionima u prometu na putovima nije se pridržavao prometnih propisa, te time tako ugrozio javni promet, te je prouzročio smrt jedne osobe i tešku tjelesnu ozljedu druge osobe, čime je počinio kazneno djelo teška kaznena djela protiv sigurnosti javnog prometa iz članka 336 stavka 4 u vezi sa člankom 332 stavka 3 kaznenog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Pa ga sud na temelju istih zakonskih propisa te u primjenu odredaba članka 7, 42, 43, 49, 50 i 51 kaznenog zakona Federacije Bosne i Hercegovine osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 8 mjeseci na temelju članka 202 stavak 1 zakona kaznenog postupka Federacije Bosne i Hercegovine optuženik je obvezan platiti troškove kaznenog postupka u iznosu od 1070 KM. Temeljem članka 212 stavka 3 zakona o kaznenom postupku Federacije Bosne i Hercegovine oštećenici Sanoa Brkić, Darko Busnić se radi ostvarivanja imovinsko-pravnog zahtjeva upućuju na parnicu. Obrazloženje presude stranke će dobiti u pismenom obliku. Na ovu presudu dopuštena je žalba u roku 15 dana na Županijskom sudu u Mostaru. O